počeo 23. svjetski susret Spačaka. Zagorski štrukli dobili prijelaznu nacionalnu zaštitu naziva. U Bisti se radi na velikom broju komunalnih projekata, večer folklora u Loboru i 9. vatrogasni kup DVD-a Marija Magdalena. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Započeo je tradicionalni svjetski susret Spačeka koji se ove godine održava u Samoboru. U sljedećih 5 dana očekuje se oko 12.000 sudionika iz 34 države te između 3 do 4.000 vozila. Tradicionalni 23. po redu susret Spačeka započeo je danas u Samoboru. Kako je došlo do te ideje, rekao nam je jedan od organizatora Darko Zornjak, dopredsjednik 2CV Citroen kluba. Sami sebi, ajmo, idemo, možemo mi to, možemo mi to. Međutim, s vremenom, kak smo svi bili studenti i frički poduzetnici, tako nismo imali vremena, par godina smo stagnirali i onda smo 2014. odlučili, ajmo, idemo u to. Susret se od 1975. održava svake druge godine, te okuplja simpatizere ovih vozila koji kažu kako je Spačak način života. Jedan od njih je i Valentino Valjak, koji nam je ispričao što ga je to privuklo u taj svijet. Teško je objasniti ovako u 20 sekundi. To je od 7 do 77 godina. Ljudi koji kroz ove automobile vide slobodu, vide kretanje i danas u vrijeme suvremenog prometa i standarda putuju po cijelom svijetu, po cijeloj Europi. I to je jedan fenomen, to je jedna utopija, to je jedna mašta, to su boje, okusi i mirisi naših života. U narednih tjedan dana Samobor će tako krasiti više od 3000 spačeka iz 34 države svijeta, što se ne viđa svaki dan. Danas je prvi dan kada od 2 sata otvaramo ulaz za posjetitelje. Simbolično 30 kuna je cijena karte. Dozvoljeno nam je bučenje ili ti koncerti do 2 sata ujutro, tako da svaki dan od danas do nedjelje na večer vas pozivamo da dođete u Samobor, da se družite s nama, da pogledate taj stil života, jer Spačak je stil života, da pogledate, da se družite jednostavno. U samu izložbu automobila posjetitelji imaju priliku obnoviti stare dijelove auta te uživati u koncertima i prezentacijama sve do 4. kolovoza. Ministarstvo poljoprivrede dodijelilo je zagorskim štruklima prijelaznu nacionalnu zaštitu naziva. Župan Željko Kolar istaknuo je kako je prvi korak prema zaštiti i na europskoj razini. Zagorski štrukli od jučer su korak bliže ka europskoj zaštiti zemljopisnog podrijetla. Naime, Ministarstvo poljoprivrede donijelo je rješenje kojim se odobrava prijelazna nacionalna zaštita naziva zagorski štrukli zaštićena oznaka zemljopisnog podrijetla. Dobra je to vijest za brojne ugostitelje, jer su zagorski štrukli odavno poznati i van granica Zagorja. Zbog toga je po meni bitno da smo išli sa ovom zaštitom, da zaštitimo ono što je izvorno u zagorskim štrukljima, da zaštitimo taj ručni rad koji je kod nas specifičan i kojega mogu slobodno reći drugdje nije toliko specifičan kao kod nas i ne prenosi se s koljena na koljeno kao što to u našim domaćinstvima i zagorskim hižama prenose bake na kćeri, mame na kćeri i tako dalje. Udruga Tradicija Zagorja zahtjeve ministarstvu podnijela prije godinu dana, a uskoro, nadaju se i županije, štrukli bi kao i purica i mlinci mogli nositi europsku oznaku zemljopisnog podrijetla. Čim dobimo europsku zaštitu, na svim ulazima službenima u Krapinsko-Zagorsku županiju stajat će veliki plakati koji će obavještavati sve turiste koji dolaze u Republiku Hrvatsku da ulaze u regiju u kojoj su ovi proizvodi zaštićeni. Ovo rješenje još je jedna potvrda prepoznatljivosti Zagorja i zagorskih proizvoda prvenstveno u Hrvatskoj, a uskoro i šire. Ali i garancija da će se autohtoni recept pripreme zagorskih štrukli sačuvati i za buduće generacije. Ovo je manifestacija. U općini Lobor u sklopu manifestacije Janine održana je večer folklora. Posjetitelji su tako imali prilike uživati u nastupima kudova iz cijele Hrvatske. U Loboru je bilo veselo i u subotu.
kada je u sklopu manifestacije Janine općinu posjetio veliki broj folklornih društava i kudova koji su sudjelovali na večeri folklora. Super. Meni je super bilo. Je bilo teško se naučiti sve to? Ne. Ne, trebalo je malo truda. Evo, koliko ste se pripremili za danas? Pa, dosta. Dugo. Koja mi možda najdraži ples, pjesma, igra? Meni lastavčice. Zašto baš to? Zato što skačemo i na kraju moramo huškati. Večeri su prisustvovala kulturno-umjetnička društva iz svih krajeva Lijepe naše. Danas su nam izveli dječje pjesme, plesove, igre iz područja Slavonije, a inače naravno njegujemo tradicijske običaje, pjesme i plesove iz Hrvatskog Zagorja. Dolazimo iz jednog malo manjeg mjesta blizu Karlovca. Osnovani smo 1995. godine i čuvamo naše običaje, pjesme, plesove našeg karlovačkog kraja. Janine su tako obilježila brojna kulturno-zabavna događanja, a sve s ciljem promocije Lobora i njegove baštine. U općini Bistra od 1. kolovoza kreće rekonstrukcija javne rasvjete. Investicija je to vrijedna 3 milijuna i 720 tisuća kuna, ali će općini donijeti velike energetske uštede. Sa zamjenikom načelnika Danielom Drvišom razgovarali smo i o drugim kapitalnim projektima koji bi trebali doprinijeti kvaliteti života u Bistri. Više u prilogu Marije Pranjić. Općina Bistra godišnje izdvaja oko 800 tisuća kuna za javnu rasvjetu, no uvođenjem novih LED rasvjetnih tijela taj bi se iznos trebao prepoloviti. Rekonstrukcija kreće od 1. kolovoza, a nove će lampe cijelom općinom zasvijetliti do kraja listopada. Projekt je vrijedan nešto više od 3 milijuna i 700 tisuća kuna. Mijenja se cirka 1800 rasvjetnih tijela, proširuje se mreža, znači nije svih 1800 nisu stare, već ima tu i nešto novoga. Sretni smo, dobili smo najsuvremeniju i vjerovatno na tržištu najbolju rasvjetu. Ušteda koja je po projektu predviđena je cirka 60 i nešto posto. I na godišnjem nivou očekujemo cirka 300 tisuća kuna ušteda. Kreće se u izgradnju reciklažnog dvorišta, koje će biti smješteno u Sljemenskoj ulici. Projekt je spreman, a nakon rješavanja imovinsko-pravnih odnosa sa dosadašnjim vlasnikom zemljišta, trebala bi biti izdana i građevinska dozvola. Na zadnjem vijeću smo donesli odluku da kompenziramo dug ljevaonice obojenih metala Strojar Bistra sa zemljištem, znači nije dug u visini vrijednosti zemljišta, općina Bistra mora doplatiti još nekakvih 50 i nešto tisuća kuna. Prostorni plan smo promijenili, stavili smo u prostornom planu oznaku, znači da je na tom mjestu predviđeno samo reciklažno dvorište. Radovi na vrtiću Kaplica već su krenuli i paralelno se provodi nadogradnja i energetska obnova zgrade. Tu govorimo o dogradnji, znači još dvije grupe sanitarnih čvorova, znači to je cirka 50-ero više djece, 50-ero više djece u vrtiću. A ove godine smo imali 43 neupisanih, pa pretpostavljamo da niko neće ostati neupisan u vrtić kad to završimo. Cijela investicija vrijedna je nešto više od 9 milijuna kuna, od čega je više od 5 milijuna sufinancirala Europska unija. Završetak radova predviđen je do kraja godine. U općini Pušća DVD Marija Magdalena organizirao je vatrogasni kup. Natjecanje je bilo podijeljeno na 4 kategorije, a ukupno se prijavilo oko 30 ekipa. Deveto izdanje tradicionalnog vatrogasnog kupa DVD-a Marija Magdalena održao se u općini Pušća. I dok su se odrasli natjecali u što bržem spajanju vatrogasnih cijevi, djeca su se natjecala u vježbi s brentačama. Nalazimo se u Mariji Magdaleni, znači ovaj je naš deveti tradicionalni kup Marije Magdalene. Prvi sad dio natjecanja je natjecanje djece s brentačama. Evo upravo je završeno, znači to natjecanje, bilo je ukupno 16 ekipa, od toga dvije ženske ekipe. Iako se kup održava u vrijeme godišnjih odmora, na natjecanje se prijavilo oko 30 ekipa s područja cijele Hrvatske i susjedne Slovenije. Što se tiče djece, ima djece znači iz Zagrebačke županije, Krapinsko-zagorske županije, znači iz svih krajeva onih bliže našem području.
A što se tiče natjecanja za odrasle, imamo čak prijavljenih i natjecatelja iz Slovenije, Slavonije, znači Karlovca, Krapine, od svukuda. U odraslim kategorijama naslovom najboljih okitili su se u ženskoj kategoriji DVD Ivanec, a u muškoj kategoriji DVD Bijela Gorica. Stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno sutra u 17.30, a do tada ugodan dan i doviđenja.